bilježavamo 100 emisija, a naš idući gost slavi čak 70 godina. Upoznate jednog od najpoznatijih automobila 20. stoljeća. Nekima je ružan, drugima simpatičan, no svima je legenda. Spaček. Njemci su imali Bubu, Talijani Fiata 500, Englezi Minija, a Francuzi Spačeka. Svi navedeni automobili proizvodili su se s namjerom da budu dostupni što širem krugu kupaca, stoga ih se nerijetko naziva i narodnim automobilima. Uz ovu zajedničku karakteristiku svima im je zajednički status kultnog automobila koji ima svoje poklonike diljem svijeta. Citroen 2CV u Hrvatskoj ima veliki broj obožavatelja koji su povodom njegove 70. obljetnice organizirali izložbu Spaček i 70 godina avangarde na kotačima. Francuska ambasada, Citroen klub Croatia i muzej automobila Ferdinand Budicki, izložba o automobilu koji je obilježio povijest automobilizma, vjerojatno uz Bubu i Mini Morisa ima najviše fanova na svijetu. Kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Od 1961. godine Spačeki se voze po Hrvatskoj, zahvaljujući tvornici Cimos u Kopru, bivšoj Jugoslaviji. Citroen je kroz povijest pažljivo njegovao tradiciju proizvodnje svojih pomalo čudnovatih i inovativnih modela. A jedan od najčudnovatijih je upravo Citroen 2CV. Dizajneri Citroena 2CV htjeli su da automobil bude svojevrsni kišobran na 4 kotača. Upravo zbog toga dobio je različite nadimke: patka, 2 konja, kišobran na 4 kotača, čelična deva, guska, a na našim prostorima uvriježio se naziv Spaček, zato što je poput ružnog pačeta istovremeno bio ružan i simpatičan. I on kao koncept je nastao nakon drugog svjetskog rata, gdje je Francuska trebala napraviti jedan narodni auto koji trpi sve terene i na razne načine može prevoziti robe. Njegov otvoreni krov, koji je danas jedan od njegovih zaštitnih znakova, služio je zato da se u njega može staviti mali magarčić, da možete voziti 2 bora, recimo drveće i sve. Njegova mogućnost da se izvade 2 sica, imate piknik garnituru. Njegova hauba koja se vadi, okreće se na drugu stranu, stavlja se dekica i zipka za malo dijete. Njegova zadnja vrata koja se vadi, to je vaš stolić. Kad ste oslobodili cijeli auto, dobili piknik garnituru, stavljate unutra luk madrac i jedna obitelj sa 2 male djece, naravno, može se smjestiti i spavati u Spačeku. Tako da je Spaček od samih svojih početaka postao dio obitelji. Ovaj model prvobitno je bio namijenjen francuskim farmerima, a zbog povoljne cijene, neobičnog oblika i iznimne funkcionalnosti osvojio je vozače diljem svijeta. Radi se vjerojatno možda o najzabavnijem automobilu svih vremena i automobilu koji je koncepcijski tako napravljen da trpi sve terene. Spaček ide po cijelom svijetu, po pustinjama, na 3000 metara i radi se o jednom vrlo zabavnom autu koje je naše produženo djetinjstvo. Zbog male težine koju ima Citroen 2CV, u njega je ugrađen jedan od najmanjih motora ikada postavljenih u putnički automobil. Oni koji su se susreli sa Spačekom sigurno su zapamtili specifičan zvuk njegova motora. To je jedan motor koji ovako nepoznatim ljudima koji ne poznaju tehničke karakteristike Spačeka se čini jako slab, što on je sa 602 kubika, 32 konja, ali radi se o zrakom hlađenom motoru koji je izuzetno izdrživ, basketski motor koji ima jako malo na sebi stvari koje se mogu pokvariti i njegova prva reklama 48. kad je izašao bila je ono čega nema, to se ne može ni pokvariti. Iako ne ostavlja takav dojam, Spaček je upravo zbog svoje izdržljivosti omogućio njegovim vlasnicima bezbrižna putovanja diljem svijeta, što je postala i svojevrsna tradicija. Od 2001. godine, znači kad smo u Zagrebu osnovali Citroen klub, praktički smo obišli cijelu Europu, malo smo već dotakli i Azije i mogu reći u principu da je to jedan način života i od samih početaka 50. godina mladi ljudi putuju po cijelom svijetu sa Spačekom. Ovaj legendarni automobil danas je rijetka pojava na cestama i svaki put privlači pozornost. Međutim, sljedeće godine to će se promijeniti, jer u višednevni posjet Hrvatskoj stižu ljubitelji Spačeka iz cijeloga svijeta. Lijepo je da možemo podijeliti informaciju da Spaček klub iz Samobora radi svjetski susret, dobili su domaćinstvo svjetskog susreta u Samoboru 2019. godine, kada se očekuje preko 3000 Spačeka i 10.000 ljudi koji dolaze iz cijele Europe, čak sa drugih kontinenta. Do tada nekoliko očuvanih modela može se pogledati u jedinstvenom Zagrebačkom muzeju automobila Ferdinand Budicki, gdje se mogu dobiti detaljne informacije o ovom simpatičnom kultnom automobilu.